Kolakušić je 5 godina bio u Europskom parlamentu i provodio je politiku koju nazivam lajanje na mjesec. On je govorio o Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji i Kataloniji, o Ukrajini i Brexitu, ali nije govorio o sudovima u Hrvatskoj. Ne govori zato jer ne smije govoriti. Dakle, Kolakušić je kontrolirana i lažna oporba. Mislav Kolakušić je kao bivši sudac Trgovačkog suda dio sustava i njegova uloga je striktno određena od tih korupcionaških struktura. Govoriti općenito o korupciji, ali ništa ne poduzimati protiv koruptnih struktura jest varanje hrvatske javnosti. Njegove izjave da pregovara sa Domovinskim pokretom i poziva ih u koaliciju govore sve. S Domovinskim pokretom ići u koaliciju je besmisleno, onda neka odmah ide u koaliciju s HDZ-om. To je taj model koji je u Hrvatskoj na sceni već 20 godina.